ono što smo vidjeli tamo iz ulice. Da, da. Ovo je ovaj prozorčić koji smo vidjeli iz ulice, tu je oltar, pravno. I tu je ova stijena o kojoj sam vam govorio sad kad smo prolazili. Kako vidite da smo, da smo tu praktički na stijeni, znači ovo je još... Da, to je izvanka. Tako. I tu je u stvari ova kripta je bila moguća između ostalog zato što je tu pad terena, pa je onda razlika. Tu je se mogla ta kripta onda izmjestiti radi tog prirodnog terena, jel? Ja?